Dakle, ta energija od prije 3,5 godine s kojom je Vedran došao u školsku knjigu i rekao hoćemo li, a dr. Žužul i Vedran će vam to sve ispričati kako je dalje teklo, je zapravo meni neprepoznatljiva. Ja sam prvi put vidjela što znači kada netko tako nesebično, a to samo valjda Vedran može, se zalaže za drugoga, ne za sebe, za drugoga. Pa onda je taj drugi još i glumac, pa dakle, ajde i nekakva konkurencija. Pa dijele isti milje, pa ko će koga podržati ovaj, u istom miljeu, to mi ne radimo, naprosto smo Hrvati, jel? Dakle, to je gotovo školski primjer kako se to radi. Takva odanost, takva ljubav. Molim vas, meni oprostite, a Vedrana još jednom nagradimo svi. Aplauzom, možda mi oprosti do sada. Vedrana, ja ćemo se danas puno, naravno, razgovarati. Očekujem da se i vi uključite u taj razgovor. Nakon naše intendantice, zamolit ću dr. Antu Žužula da se prisjetimo na ovo kako je to bilo prije 3 godina. Dobar dan. Sve vas srdačno pozdravljam i evo, svi ćemo zagrljati ovu knjigu danas. To je uistinu lijepa knjiga, krasna. Ja često kažem, kad imamo promocije, blagujem tu knjigu. Kako bi rekao? Da, knjigu. Kako? Kao drag. Možete zamisliti kako lijepo zagrljati knjigu, a naravno ovako je lijepa knjiga. Ali knjigu koja u ljubini svoga sadržaja opisuje nekog čovjeka koji se znao zaući u svoje likove kao glumac i imaš dojem da je to on. Tako da, koliko god uloga ima toliko likova, toliko romana, toliko nemira, možda je mogao to učiniti samo iz svoje tišine. Imao je neku posebnu samozatajnost i neku tišinu u kojoj je imao neku buku, vjerojatno, veliku raspravu, neki dijalog sa sobom u onom monologu koji je teško opisati na koji način je i ovo prilično učinio.